Večerašnje vijesti započinjemo odgovorom, komentarom našeg glavnog urednika Denisa Mikolića pod naslovom Možemovci dokazali svoje neznanje i prljavu manipulaciju javnosti. Neslužbena kampanja za referendum u našem gradu je započela. Posebno su aktivni Možemovci. Na jednoj od konferencija na perfidan su način i potpuno neosnovano prozvali i mene. Pa ću im odgovoriti naslovom Možemovci dokazali svoje neznanje i prljavu manipulaciju javnosti. U petak 26. kolovoza tri predstavnika Možemovaca u Gradskom vijeću Pule, Dušica Radojčić, Noel Mirković i Ana Fonović, održali su konferenciju za medije na kojoj su postavili pitanje zašto u odluci o preuzimanju sportskih objekata iz 1993. uz sve druge preuzete sportske objekte nema i SRC-a Valkane. Tom su prilikom naveli i moje ime kao tadašnjeg sekretara za privredne i društvene djelatnosti koji je navedenu odluku predložio poglavarstvu i gradskom vijeću. Pritom su pročitali dio teksta odluke i svim medijima podijelili svu službenu dokumentaciju koju su dobili iz arhiva županije. Nažalost, nisu razumjeli ništa. Nisu razumjeli ni zakon, ni što čitaju. Što se dogodilo 90. Dakle, pretvorba društvenog vlasništva na sportskim objektima i drugim nekretninama u društvenom vlasništvu, na kojima su pravo korištenja imale sportske organizacije, udruge i druge pravne osobe, kao što su poduzeća, ustanove ili radne organizacije, koje su upravo bile osnovane radi upravljanja sportskim objektima. Ta pretvorba je izvršena zakonom o sportu iz 1992. godine. Dakle, ponovimo. Što se dogodilo 90. Dakle, pretvorba društvenog vlasništva na sportskim objektima i drugim nekretninama u društvenom vlasništvu. Mogli su se ovdje zaustaviti i ispričati se za neznanje ili omašku, jer u odluci, sukladno zakonu, piše da se preuzimaju sportski objekti u društvenom vlasništvu. Objekti SRC-a Valkane bili su privatno vlasništvo, privatizirane cementare i nisu mogli biti preuzeti. Takva bi odluka bila protuzakonita. Veoma jednostavan odgovor i vidljiv u dokumentima koje Možemovci drže u ruci i čitaju, ali ne razumiju. Pritom još i dijele dokument cementare, popis osnovnih sredstava cementare iz 31.12.1992. Da su ikad vodili neku tvrtku, da su ikad otvorili koje radno mjesto, da su na tržištu, a ne iz gradske kase čekali plaću, znali bi da popis osnovnih sredstava piše vlasnik tih osnovnih sredstava. Siguran sam da oni jako dobro znaju kad je cementara privatizirana, jer o tome govore već mjesecima. Privatizirana je 19.10.1992. E sad se postavlja pitanje, zar ljudi koji već pola godine osporavaju gradnju na Valkanama i izvode građane na referendum, ne znaju ni zakon ni odluku razumjeti? Pa kamo to onda oni i temeljem kojih znanja, istina ili neistina, vode građane? Lijepo je neki dan glavni urednik Glasa Istre naslovio njihov rad. U ime pravde, konfiskacijom oduzimamo Valkane privatnom vlasniku. Baš me zanima kamo bi ih poslali građani kad bi dakle istim načinom Možemovci, temeljem svojih kriterija, počeli utvrđivati šta smije, a šta ne smije biti u privatnom dvorištu Marije i Bepa. Kamo će ih tek poslati svi građani Pule, ako kojim slučajem referendum vlasniku SRC Valkane zabrane gradnju hotela? Pa ovaj od grada naplati odštetu. Pričamo o stotinama milijuna, ne kuna, nego eura. Možda misle da je konfiskacijski trebalo postupiti i 93. Neće moći Dušice, Ano i Noelu, promašili ste znanje, stoljeće i društveno uređenje. Komunizma i konfiskacije nema. Posebno je zanimljiva prljava manipulacija javnošću koju Možemovci koriste. Nakon što me imenom prozvala, insinuirala da postoje možda neki tajni dokumenti i pozvala medije da dalje istražuju, Dušica se ogradila. Možda je sve ok, možda nije. Tu jeftinu foru može prodavati doma svojima, a ja ću je sad po istom modelu prodati njoj.
Dušica Radojčić bila je predsjednica Zelene Istre od 2002. do 2020. U tih 18 godina utrošila je cirka 20 milijuna kuna društvenog novca. Ponovit ću, 20 milijuna kuna društvenog novca. Postavlja se pitanje, što je radila? Iz izvještaja dostupnih na internetu vidljivo je da najveći broj stranica aktivnosti zauzima popis pričanja na medijima. Naravno, uvijek o spašavanju zelenila, grada, države, planeta. Plaća je rasla, novaca je bilo, a onda je Dušica shvatila da si ne može isplaćivati plaću iznad propisane visine. Napustila je mjesto predsjednice i od onda svoje usluge naplaćuje po daleko višoj cijeni kao konzultant, jer visina troška konzultantskih usluga nije propisana. Čini li to temeljem ugovora na svoje ime, na ime njene tvrtke ili na ime neke tvrtke koja nju angažira, ne znam. Pozivam medije, posebno istraživačke novinare koji od grada Pule dobijaju sredstva za istraživačko novinarstvo, da istraže da li je novac građana Pule završio na gore opisani način u džepu gospođe Dušice Radojčić. Možda postoji neki tajni dokument. Možda je tako, možda nije. Možda je sve ok, možda nije.